Evo, dobar dan svima. Tema današnje press konferencije jest novi prijedlog zakona o referendumu koji ćemo raspravljati u četvrtak ovdje u Hrvatskom saboru. Što se tiče samog tog zakona, dakle, nakon što smo ga pomno iščitali, klub Mosta zastupnika smatra da je zapravo ovaj prijedlog zakona svojevrsno priznanje Vlade da je ukrala referendume, referendumskim inicijativama 2018. godine. Iako je zakon ove pokrio određene propuste koji su se tada dogodili 2018. godine i da je to bilo tada pokriveno, ne bi bilo uopće sporova, postoje još neke stvari koje stvarno treba promijeniti i o tome će govoriti kolega Božo Petrov, da bi stvarno taj zakon i općenito referendumi bili transparentni i pristupačni građanima u Hrvatskoj, za što se zapravo Most uvijek zalagao i zastupaju tu tezu da ti referendumi i općenito izborni zakon mora biti pristupačni i otvoreniji građanima. Ovaj prijedlog zakona dolazi 3 godine nakon samih inicijativa, što je s jedne strane pohvalno da je uopće došao, međutim ostavio i korak opusu našem društvu iz razloga što evo danas hoće vratiti onaj trud svih onih volontera koji su bili prisutni na području cijele Hrvatske, hoće vratiti sav onaj novac našim građanima koji su dvostruko financirali referendumske inicijative s jedne strane iz poreznih davanja i parafiskalnih nameta, dakle, koje im se nameću dakle, kroz fiskalni sustav i državni, ali i lokalne samouprave. A s druge strane, s obzirom da gradonačelnici tada koji su se ponašali kao lokalni šerifi, nisu davali da se potpisuju, odnosno da se skupili potpisi za referendumske inicijative, građani su morali plaćati dodatno duplo iz svojeg novca, iz donacija, da se provedu referendumske inicijative. Tko će vratiti dane ukradene Samoboru i Rijeci, jer tada su se gospodin Obresten i gospodin Beljak u istinu ponašali kao lokalni šerifi, gdje nisu dozvoljavali građanima grada Rijeke i Samobora da se izjasne po pitanju tadašnjih referendumskih inicijativa. Osobno sam vodio referendumsku inicijativu Narod odlučuje, pa znam dakle, da je otprilike nekih 20 dana od 24, kada se zvoje Rijeka i Samobor, tim građanima ukradeno bilo i oni se nisu mogli izjasniti po pitanju referenduma. Ono što je na kraju dana, tko će odgovarati za jednog Lovro Kuščevića koji je tada još izjavio da će Ustavom i zakonima štititi referendumske inicijative i same građane, dakle tada nije pomaknuo prstom i nije zaštitio građane od lokalnih šerifa koji su se ponašali tada kao faraoni u despotskom uređenju. Ono što je pohvalno i za što smo se zalagali je da sada se vrijeme prikupljanja potpisa produljuje sa 15 na 30 dana i ono što je također pohvalno je da sada se ograničava vrijeme koje će u ovom trenutku tip to raditi sada, gledati pravovaljenost tih potpisa. Jer s jedne strane nije bilo pravedno da referendumske inicijative u 2 tjedna skupe 10% dakle, od ukupnog elektorata u Hrvatskoj, a s druge strane onda Vlada preko svoje agencije APIS prebrojava te potpise i pregledava pravovaljenost 3 mjeseca. Dakle, to se sada ograničilo. I ono što smo se također zalagali i kao Most tada, bilo je da smo se zalagali za jedno treće tijelo koje će skupljati potpise, dakle da to ne bude APIS koji je dakle, pod Vladom Republike Hrvatske, nego da to bude jedna treća strana kao što je HIP. Dakle, postoje određene rupe koje treba popuniti, a o tim rupama će više govoriti moj kolega Božo Petrov.